Možete li nam reći o razlogu vašeg posjeta? Vidimo da ste danas razgovarali ovdje i sa ljudima koji su u struci, a isto tako i sa politikom, zapravo koji je razlog. Pa razloga je više, ovaj smo posjet mi već dogovorili, ima sigurno 20 dana, nedavno je i župan Ličko-senjski bio isto tako zajedno sa gradonačelnicima i načelnicima na sastanku u Ministarstvu poljoprivrede i razgovarali smo o bitnim temama za razvoj ove županije koja počiva praktično na razvoju poljoprivrede, osobito stočarstva i isto tako na drvoprerađivačkoj industriji. Razgovaralo se o novom nacionalnom programu, strateškom planu za razvoj drvoprerađivačke industrije koji će uskoro biti dostupan javnosti na komentare putem sustava prethodnog savjetovanja. Razgovaralo se također i o nacrtu strateškog plana kojeg je Hrvatska uputila Europskoj komisiji 31.12. prošle godine, koji je naravno vrlo važan za Ličko-senjsku županiju, o određenim dvojbama i prijeporima koji proizlaze iz prijedloga Ministarstva poljoprivrede, a u vezi jediničnih iznosa potpora i ovim aktualnostima o kojima svjedočimo u medijima, naravno. Kad smo već kod aktualnosti, evo možete li nam reći, zapravo ovdje je dosta velika situacija sa ovim stokom koja bez nekakvog nadzora šeće po diljem Ličko-senjske županije, stvara se šteta, prijetnje su čak i građanima, sve to uz poticaje koje vaše ministarstvo daje, i pitaju i, koliko znamo, i načelnika, ali isto tako i Udbine, ali isto tako i svi drugi, je li moguće da se poticaji daju ljudima koji teroriziraju ovaj kraj? Pa ja neću danas o imenima, međutim, što se tiče prijava na području Ličko-senjske županije, Ministarstvo poljoprivrede nije napravilo ni jedan propust od kad ja to pratim i mi smo poduzeli puno prije ovih aktualnosti niz kontrola, te slijedom nalaza takvih kontrola potpore su bile značajno i umanjivane. U konkretnom slučaju mi smo još prije 2 mjeseca zatražili nadzore, ne samo one za koje smo mi nadležni, dakle zatražili smo nadzore od Državnog inspektorata Republike Hrvatske, veterinarske inspekcije koji su provedeni početkom prosinca, zatražili smo nadzore od Agencije za plaćanja, proveli smo upravni nadzor na korištenje poljoprivrednog i šumskog zemljišta, a isto tako obavijestili smo i druga tijela državne uprave, odnosno ministarstva, o potrebi dodatnih nadzora koji nisu u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. Već u drugoj polovici studenog 2021. godine, a ovo Ministarstvo poljoprivrede slijedom određenih sastanaka i u 2020. je bilo naložilo dodatne kontrole koje su rezultirale smanjenjem potpora. Vidim da ste imali ovdje sastanak sa gospodom iz policije, jesu li vas oni o nečemu možda izvijestili oko tog cijelog slučaja? Pa evo, ja predlažem da vi to pitanje s obzirom na nadležnost Ministarstva unutarnjih poslova uputite njima, a mi sa Ministarstvom unutarnjih poslova dobro surađujemo i oni su reagirali i na dosadašnje naše dopise i navode i koliko vidim ovdje su obavili niz kontrola i intervencija. Ja mislim, slijedom informacije koje ja imam, da ih je bilo preko 200 u posljednjih godinu dana ukupno. I još malo da se vratimo na temu poljoprivrede, šumarstvo nam je u dosta kritičnom stanju ovdje u Ličko-senjskoj županiji, zapravo svi veliki pogoni su se zatvorili. Lika je dosta imala kvalitetno to pitanje rješeno, sada je na izdisaju. Ja ne znam da li postoji jedna velika pilana, odnosno drvoprerađivačka industrija koja funkcionira u Lici. Kako ćete konkretno tu pomoći? Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s brojnim dionicima pristupilo izradi novog nacionalnog programa, nacionalnog strateškog plana za razvoj drvoprerađivačke industrije i industrije namještaja. Mi smo taj nacrt prilično brzo napravili. Kao što sam rekla, uskoro će biti u elektronskom savjetu. Nacrt predlaže nekoliko važnih promjena koje će valorizirati posebnosti određenih županija, regionalne nejednakosti, ali isto tako staviti dodatan naglasak na dodanu vrijednost. Što je nedostajalo prije? Ja sam Marko Čuljat, portal Ličke novine. Već sad kad ste govorili o šumarstvu, da ja vas informiram i pitam, je li u redu da uprava Hrvatskih šuma nakon 120 i nekoliko godina ukine šumski rasadnik u Gospiću i da ličke livade, buduće pustave, pošumljava sa sadnicama iz Crkvenice ili iz Bugarske? To je jedno pitanje. Drugo pitanje,
što je sa planovima prerade mlijeka i mesa u Lici? Ličkog, znači ličke varenike, ličke janjetine, bravine i sad buše i ovih ostalih neautohtonih vrsta stoke koja se uzgajaju. Jer sadašnji uzgajivači lete za vašom naknadom i imaju po 100-200 komada grla stoke, samo da zarade veću lovu, a mesa u recimo Gospićkoj nijednoj mesnici nema. Hvala. Pa ja prvo trebam naglasiti da potpore o kojima govorite su potpore koje su donesene prilikom usvajanja programa ruralnog razvoja i da one vrijede za sedmogodišnje razdoblje koje je na isteku. Mi smo ih postavili drukčije i vaša pitanja vezana za potpore su dobro došla, ona utiču i da mi budemo bolje. Samo mi je žao što takvih pitanja nije bilo kad se taj način podupiranja poljoprivredne djelatnosti i donosio. Ponavljam, on se donosi na sedmogodišnje razdoblje, a ne na jednogodišnje i utjecaje. Mi ga postavljamo posve drukčije. Što se tiče prerade, možda ste vidjeli da je nedavno bio prvi natječaj namijenjen isključivo mljekarskom sektoru u elektronskom savjetovanju koji će se uskoro objaviti i namijenjen je prerađivačima, namijenjen je našem mliječnom govedarstvu, obnovi farmi, robotizaciji, ulaganjima u opremu i tako dalje. Pripremamo, i to je danas spomenuto, dakle pripremamo poseban natječaj za područja koja su izložena posebnim ograničenjima, za područja za brdsko-planinsko područja, za područja sa razvojnim posebnostima koji će se odnositi na mini klaonice, a isto tako i na zaštitu od vuka. I mi smo nedavno izradili analizu razvojnog potencijala pašnjačkih područja koja je kao takva prvi put napravljena. Još jedno pitanje sam slobodno postavio. Pazite, u Lici su prije rata bile dvije klaonice. U Borčevcu, ne znam da li ste čuli uopće za to selo, je bila klaonica sa brojem. Meni u početku nije bilo jasno što je to. To je klaonica koja je mogla sa vlastite farme izvoziti meso na zapad. I oko 6000 junadi godišnje je odlazilo u Italiju. Sad ne radi to, u Gospiću je klaonica porušena. Još jedno pitanje, to primite za informaciju, još jedno pitanje, dokle će moju zemlju dobivati poticaj na moju zemlju neko kome ja nisam dao nikakvu suglasnost? Prijavite mi to pa ćemo vidjeti jer se to događa. Znači, jeste napisali predstavku na to, jeste li koristili pravne lijekove? To znači nije moguće više. Meni su predstavništvu rekli da je takav zakon. Ne, to je pravilnik koji je vrijedio 2015. kojeg smo mi ukinuli. Okay, to vam je netko napravio prije. Hvala lijepo. Taj vam pravilnik više nije na snazi. Hvala lijepo. Čistite to i u budućnosti. Pa, jer gledajte, ja sam kao novinar Lečanjaka prije 20 godina snimio osnovnu školu u Svračkovu Selu, u koju su Romi, Cigani, porušili pregradu. Između razreda je napravili štalu za konje. A to ljeto, Podlopčani nisu imali uopće ljetine. Zov, raž, ječan, sve su konji pojeli. Evo, ovako, u zadnjoj godini dana imamo nešto više od 3000, porast goveda za nešto više od 3000, što je veći porast nego u 4-5 prethodnih godina. To je jedan mali pomak, puno toga trebamo raditi. Ovdje treba biti više investicija, udio investicijskih potpora treba biti veći u odnosu na potpore dohotka i na tome radimo. Okay.